Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Danas ću vam ispričati jednu priču, točnije 4 različite priče o ljudima koji su uspjeli nadigrati kasino, bilo da su zato koristili svoju sposobnost iskorištavanja slabosti igre ili najobičnije varanje. Bilo kako bilo, zaradili su ogromne svote novca i postali su vrlo popularni zbog toga. Prva priča govori o timu brojača karata s MIT-a, Instituta tehnologije iz Massachusettsa. O njima zaista ne treba previše govoriti jer postoji velik broj dokumentaraca, pa čak i film pod imenom 21. Naučili su kako brojati karte u blackjacku i na osnovu te tehnike lakše predvidjeti koja bi iduća karta mogla biti izvučena. To im je omogućilo da zarade velike iznose, a način na koji su brojali karte objasnili smo i u jednom od naših videa, pa ga svakako pogledajte. Richard Marcus je čovjek koji je prokockao sve što je imao, a zadnja prilika za izvući se je bila zaposliti se kao diler i varati u kasinu. Imao je više načina varanja, a jedan po kojem je najpoznatiji svakako je bio lažno miješanje karata. Savladao je tehniku kojom je mogao namjestiti 6 dobitnih dijeljenja svojim prijateljima, pretvarajući se da miješa karte. Njegovi nadređeni tako nisu mogli znati što radi, jer se čak i na snimkama koje su pregledavali činilo da sve radi po pravilima. Teško je reći kolike je ogromne svote novca uspio zaraditi, s obzirom na to da je varao kasina čak 30 godina. Dominic Lorigio, poznatiji kao Dominator, usavršio je jednu nevjerojatnu vještinu. Mogao je baciti 2 kockice i na njima dobiti bilo koji zbroj koji je htio. Upravo je to ono što je potrebno u popularnoj igri Craps, a malo je reći da mu je ta vještina donijela velike zarade. Igrajući Craps zaradio je milijune, a kasina mu nisu mogla ništa jer zapravo nije varao bacajući kocke. Dominik navodno još uvijek koristi svoju tehniku kako bi zarađivao na ovoj igri, a tko će ga i kriviti jer vjerojatno bismo i sami učinili isto. Za kraj spomenimo i čovjeka pod imenom Gonzalo Garcia Pelayo. On je također osvojio milijunske iznose igrajući u kasinu, a igra u kojoj je to činio bio je rulet. On je proveo sate i sate snimajući rulet stolove i proučavao rezultate. Došao je do zaključka da, iako se ishodi čine nasumičnim, neki brojevi budu dobitni više od drugih. Sav taj trud mu se višestruko isplatio, a danas je njegova metoda predikcije razlog zašto se kasino stolovi redovno pregledavaju. Gonzalo je u konačnici zabranjen ulaz u kasina, ali sumnjamo da je bio jako tužan oko toga. Što se ovog videa tiče, to bi bilo to, a ja se nadam da ste uživali u njemu. Ako jeste, pozivam vas da se pretplatite na naš kanal jer redovno donosimo ovakve i slične videe. Do idućega, lijep pozdrav i igrajte odgovorno.